Sa zahtjevom da se pronađe bar prilazno rješenje za trenutni nedostatak specijalista reumatologa u javnom zdravstvenom sektoru, udruženje osoba oboljelih od reumatskih bolesti snaga obratilo se Ministarstvu zdravstva Tuzlanskog kantona i Kantonalnom zavodu zdravstvenog osiguranja. Dio rješenja u ovom udruženju vide u refundaciji troškova liječenja u privatnim ordinacijama. Mi tražimo prevashodno da menadžment UKC-a poduzme korake i mi imamo neka saznanja da su oni odredili već određeni broj specijalizanata koji bi možda mogli iduće godine da izađu u reumatologe i mi se na tome zahvaljujemo. Ali dok se ne riješi taj problem, za nas je to dugoročno, mi tražimo od ministarstva, prevashodno zdravstva i Zavoda zdravstvenog osiguranja da prizna pacijentima liječenje u privatnim klinikama gdje radi veći broj reumatologa koji su u skorije vrijeme otišli u penziju. Kada je u pitanju ova inicijativa za refundaciju određenog dijela, da kažem, usluga zdravstvene zaštite koje se pružaju našim pacijentima, i mislim da ćemo vrlo brzo ovaj problem, dakle, do sljedeće sedmice uspjeti riješiti na jedan ili na drugi način, da vidimo samo da li je stvarni problem nedostatak, jer je istina bio, dakle, jedan od vodećih reumatologa na duže vrijeme na bolovanju, on se vratio i mislim da će to biti sad sve u redu. Uz pomoć vlade Tuzlanskog kantona pacijentima s reumatoidnim artritisom omogućena je biološka terapija za 20 pacijenata, a dva lijeka, Rava i Sulfasalazin, našli su se na esencijalnoj listi lijekova. Mi smo tražili da se izvrši refundacija troškova prema onima koji odu u privatne klinike, znači i da se priznaju nalazi iz privatnih klinika u primarno zdravstvenoj zaštiti gdje bi se mogli propisati lijekovi. Jer sad imamo situaciju, kogod da ode u privatnu kliniku i dobije nalaz, u primarno zdravstvenoj zaštiti neće da mu propišu lijek, mora otići na UKC, a takva je situacija na UKC-u da vi ne možete blagovremeno doći do doktora. Očekivanja su, kaže ministar zdravstva, da će i ovaj problem biti djelimično riješen zapošljavanjem novih mladih ljekara. Ubijeđen sam i siguran sam da će jedan dio broj, dakle, tih ljekara biti, da kažem, raspoređen na odjeljenje za reumatologiju interne klinike UKC-a Tuzla. U Tuzlanskom kantonu oko 30.000 osoba oboljelo je od raznih reumatskih bolesti. Najteži oblik je oboljenje reumatoidni artritis, od kojeg boluje njih oko 7.000.